U šumi Gović, nedaleko samog grada, danas je obilježena prva godišnjica postavljanja i blagoslova križa žrtvama komunističkog režima streljanim poslije Drugog svjetskog rata u Goviću. Najprije u župnoj crkvi Svetog Nikole služena misa zadušnica, a nakon toga kod križa u Goviću molitvu za govićke žrtve predvodio je jaskanski župnik Stjepan Rožanković. I ove godine komemoraciji govićkim žrtvama prisustvovao je velik broj jaskanaca, među kojima i mnogi čiji su najbliži završili u ovoj šumi nadomak grada bez suda i pravde. Iz Pule je u Jastrebarsko danas došla Marija Stela Kurpes, koja ne zna točno gdje je završio njezin otac, kojeg su iz Kerestinca odveli na streljanje u nepoznato, ali tko zna, možda čak i ovdje u Goviću. Vi ne znate gdje je vaš otac završio? Ne, znam jedino jer ga je mama vidjela kad su ga odveli, bio je u Kerestincu. I mama je bila u Kerestincu i teta mi je bila u Kerestincu u isto vrijeme. I mama je vidjela kad su ga odveli njega u autu i ne znaju kamo su ga odveli. Nikad nije uspjela saznati. Jedino smo dobili službenu obavijest koju je tražila moja baka da je osuđen u ime naroda u smrt streljanjem. I to je sve što ja znam. Vi pretpostavljate da bi mogao završiti ovdje u Goviću? Mama misli da ne bi mogao. Da su ga odveli negdje u Žumberak, pretpostavlja iz Kerestinca, jer su krenuli kao na drugu stranu, ali to je teško reći. A kako je mama uspjela preživjeti? Mama je uspjela preživjeti zato što sam ja bila mala, nisam imala ni 2 godine. A nisu imali razloga nikakvog da je drže u ostalom kao ni tetu moju, niti njezine kolegice koje su streljane. Vi danas živite u Puli? Ja živim u Puli i mama živi još u Puli, živa je. Jeste kad razgovarali s mamom o svemu? Ovako, nakon rata je mama vrlo slabo htjela o tome govoriti da bi me poštedila da ja ne bi nešto govorila. A kasnije su pričala i mama i baka i teta, jer baka je izgubila svi. Baka od mame, moja Ljubica iz Čabdina rodom i živjela je u Čabdinu, ona je izgubila oba sina i zeta i obje kćeri su bile u zatvoru, tako da je živo čudo da je preživjela, ostala normalna, ali to sve zato što je bila veliki vjernik. Evo, i vi ste danas ovdje, recite nam razlog. A ja sam tu, zato prvo jer mi je sestrična, ali i htio sam vidjeti to stratište i ratište jer nisam uopće znao za to. Ne? A osim toga i moj otac je rodom iz Čabdina, tako da se ja nekako sjećam pomalo tu Jaskanac i Čabdinac, a on je isto zatvoren nakon rata, odnosno odmah po završetku rata i suđen je u Jaski bio. Suđen je bio na 8 godina strogog zatvora. Sjećam se samo detalja nekih što mi je moja majka, jer mi smo živjeli u Mahičnu, ali smo kontaktirali stalno sa rodbinom, tu je otac je dolazio, isto tako i njezin otac, pokojni Ferdo Kurpes je dolazio često isto u Mahično k nama. Tako da se sjećam da sam njega zadnju nedjelju u mjesecu travnju sam ga vidio još prije stradanja. A moj otac je suđen onda isto u mjesecu svibnju ovdje 8 godina i bio je po raznim logorima, završio je na kraju u Staroj Gradiški gdje je teško obolio i umro je 48. Bez ikakve krivnje. Dobro, bio je u takozvanoj neprijateljskoj vojsci, ali ono kako se veli ni crva nije zgazio, nikom nije zlo napravio. Moja majka pitala na sudu zašto su ga osudili toliko. Ne? Onda su rekli zato nije ništa kriv. A da je kriv, onda ga bi streljali, su rekli. Ovako ćemo ga preodgajati. Evo, rezultat toga preodgoja je bila smrt nakon 3,5 godine. Nažalost, se toga danas se sjećam, ali nemam nekakve mržnje, ne želim se nikomu osvetiti, ali bilo bi dobro da ipak ljudi znaju i što se događalo i toj strani drugoj koja je izgubila rat. Zato jer o onoj strani koja je pobjedila rat, ona je sve svoje izbubnjala i rekla što je god imala. Normalno, bilo je tu mnogih užasnih zločina i koje je NDH napravila, to niko ne osporava danas. Ali ova druga strana koja je izgubila rat nije smjela ni zucnuti. I sad je vrijeme da se i to sazna. Ne? A neka se sazna sve. Sve se treba vidjeti i znati. I na kraju jedni drugima oprostiti i pomiriti se i nikad više da se to ne dogodi. To mi je želja. U Jastrebarskoj je danas došao i Goran Jurišić, voditelj Hrvatskog centra za istraživanje zločina komunizma,
koji je za Gović saznao nedavno od mladih jaskanaca Tomislava Cibana i Mate Ivančića, koji su prošle godine i pokrenuli inicijativu za podizanje spomen obilježja i križa za žrtve u Goviću. Dakle, naš cilj je ustanoviti povijesnu istinu i prezentirati u hrvatskoj javnosti da se u Republici Hrvatskoj nešto i dogodi. Danas je gospodin Ivančić spomenuo rezoluciju Vijeća Europe koja je donijeta 25. siječnja 2006. godine i s tim u vezi se pozivaju ljudi, osobe, građani, povjesničari u bivšim komunističkim zemljama da se počnu detaljnije baviti istraživanjem povijesti, odnosno zločina komunizma. Inače moram reći da već postoji cijeli niz verificirane dokumentacije koja je kod nas i objavljena, ali nažalost doživljava i u nekim medijima i od državne vlasti cenzuru. I to je žalosno da se oni podaci koji su već provjereni i za koje se zna da svjedoče o ubijanju hrvatskih civila, o masovnim ubojstvima, da se to danas kao eto ne smije. Pored članova župnog crkvenog zbora Svetog Nikole, koji su otpjevali nekoliko pjesama, u Goviću su danas svirali i pjevali članovi kulturno-umjetničkog društva Desinec, a poznati jaskanski glumac Franjo Kuhar pročitao je Govićku molitvu koju je napisao Mate Ivančić i koju su dobili svi prisutni